Lazovic. Posljednja današnja utrka, prije nego što krenemo s nešto malo drugačijim, vratimo se sa pete. Tu prema očekivanjima Crvena zvezda u vodstvu, vidjet ćemo sa pete Dinama, vidjet ćemo sa pete Zagreba, vidimo tu i dvije sa pete Agrama, to su kare što sa pete, one idu na svoju utrku. I evo, možemo jednim gestom pozdraviti vodeću sa pete Crvene zvezde, ovo će ovdje uvjerljivo pozdraviti sa nadležnom trkačicom. A vrijeme će biti sjajni 46-94, to je već pravi statak rezultat jednog klubske štafete, dakle 4 puta 100 pobjeda zvezde i završili smo.